Eto, jučer sam to čitao u 24 sata, da je uprava Dinama vratila akreditaciju novinama 24 sata. Naravno da me to iznenadilo, s obzirom da je grad Zagreb sufinancira Dinamo i vjerujem da tako odluka za minutu, se nije primjerena. Inače, ja sam Dinamovac od rođenja i tekako me interesira sve što se događa oko Dinama i bojim se da ovo nije početak pitanja kad će neko drugi doći na red da mu se uskrati akreditacija kolog u Dinamo. Počasno predsjednika Dinama ispod, može li komentirati? Pa ja moram reći da ja imam dosta problema u gradu i da kao počasni predsjednik Dinama nema nikakve operativne funkcije u Dinamu. A žalosti me kada se dogodi problem bilo te generacije mediji institucije. Pa počasni predsjednik Dinama, nisam na tom tragu da se medijima uskraćuje bilo koje mediju, a najmanje 24 sata ljudima koji imaju sličan tempo i način rada koji ja, 24 sata. Prema tome, kako ljudima koji rade 24 sata zabrani da rade? To je suludo. Imali smo jedan sastanak, gospodin Barišić, gospodin Mamić i ja. O tome kolege iz 24 sata znaju. Moj apel je bio da se to proba razriješiti. Ne znam što se dogodilo poslije, ali još jednom ponavljam, ja ne vodim nogometni klub Dinamo. Ja sam peti u povijesti počasni predsjednik kluba, na to sam ponosan i nesretan sam što dolazi do toga. Ali sam pokušao kao odgovoran čovjek i počasni predsjednik utjecati da se taj problem ili nesporazum razriješi. Sve ostalo, pitajte aktere tog događaja, ja sam, nisam sretan zbog toga i mislim da sve drugo što bi ja rekao bi pričao mimo svoje oblasti i mimo pameti. I još evo javno, ovaj put, mislim da treba taj problem razriješiti. I apeliram da se to riješi. Jer za najradikalniji potez uvijek imate vremena, najbolje ga nikad ne napravite. Bez obzira s koje strane.